Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. I nije samo jedan odgovor, ima ih više. Ja ću vam ih kroz ovo predavanje pokušati izreći. I na taj način nekako približiti razloge križa i razloge svake patnje i bolesti. I dati smisao svakoj patnji. Postoje 4 odgovora na to pitanje. Pitaju učenici Isusa isto to pitanje. Gospodine, reci mi zbog čega je onaj mladić koga je bacalo sve u Svetom pismu i u vatru i u vodu, mi bismo rekli danas imao je epilepsiju, pitaju učenici Isusa, reci nam učitelju, zbog čega je onaj mladić bio bolestan? Da li zbog njegovih grijeha? Da li zbog grijeha njegovih roditelja? Jer se tada mislilo da je bolest kazna zbog nečijih grijeha ili prokletstva obitelji, ne znam čega. Što Isus odgovara u Svetom pismu? Ne, niti zbog njegovih grijeha, niti zbog grijeha njegovih roditelja, nego da se proslavi ime Božje u njemu. Dakle, to je prvi razlog koga iščitavamo iz Svetoga pisma. Isus odgovara na pitanje zbog čega bolest. Da se proslavi ime Božje u tebi. Bolestan si, da te Bog ozdravi i da se po tebi proslavi snaga Božja u tebi i svi koji su te znali kao bolesnog, a sada si zdrav, jer te Bog ozdravio, da svi po tebi dođu do Boga i do snage vjere. Vjerujte mi, to je prvi razlog koji stoji zapisan u Svetom pismu zbog čega Bog dopušta bolest. Evo vam jedno od svjedočanstva. Bili smo na seminaru u Velom Lošinju. Otok Mali Lošinj, Veli Lošinj, mjesta Mali Lošinj, Veli Lošinj, otok Lošinj, Cres, Krc, znate dole. To je jedan od najvećih otoka u našoj Dalmaciji. Na seminaru preko 250-300 ljudi i to uglavnom liječnika, laboranata, doktora, medicinskog osoblja, personala. U drugom, trećem redu sjedi u krilu djetešce nepokretno od rođenja. Sjedi ocu u krilu. I ja govorim o ovim stvarima o kojima sada vama govorim. I u jednom trenutku dijete samo od sebe spusti se ocu iz krila i prohoda prema oltaru. Na očigled sviju nas. Ma ljudi moji, nitko od nas u toj dvorani nije mogao biti ravnodušan. Bog da, uistinu daje ozdravljenje, ali daje zbog razloga da posvjedoči svoju bliskost, svoju prisutnost među svojim narodom. To je prvi razlog. Bolestan si, da te Bog ozdravi i da proslavi ime svoje sveto u tebi. Drugi razlog zbog čega Bog dopušta bolest. Bog dopušta bolest ili patnju kao put tvog pročišćenja i posvećenja. To znači sljedeće. Bolestan si i moliš Boga za zdravlje i primaš sakramente bolesničkog i služiš mise po toj nakani, ali bolest i dalje ostaje. Ako si učinio sve kao vjernik da dođeš do zdravlja, a Bog ti dalje pušta bolest, neće te napustiti u srcu, jer će ti dati snagu da se nosiš s tom bolešću, jer tada ta bolest postaje tvoj put križa. Krist je uskrisio Lazara od mrtvih. Uskrisio, kriva riječ, povratio ga je od mrtvih, jer uskrsnuće mrtvih dođe u posljednjem danu. Povratio ga je od mrtvih, ali je taj Lazar od nečeg jednog dana morao umrijeti. Drugim riječima, kad tad, jednog dana ćeš oboliti. Kad tad bit ćeš star, onemoćat i umrijeti. Kad tad? To je neizbježno. To je sastavni dio života. Ne mogu moliti Boga da mi učini nešto kroz što ja moram proći. Da mi makne taj križ. Ne mogu.
Jer svatko nas mora proći kroz taj križ. Ako ti Bog dade tada bolest i uza sve tvoje molitve i vapaje ona i dalje ostaje tu, onda se pomiri s tom bolešću. Prihvati tu bolest kao svoj križ. Uzmi križ svoj i slijedi me, kaže Isus. Jer tada ćeš tim križem biti pročišćen, ojačan, osnažen. Jer to je tada nepobitno tvoj put posvećenja, tvoj put spasa. Ljudi moji, pogledajte sada sa sasvim jedne druge strane ovo o čemu ja govorim. Šalje Otac nebeski svoga Sina da se po djevici Mariji utjelovi. Bog je postao čovjekom, hodao je ovom zemljom, nosio sandale, bio je gladan i žedan, osjećao patnju i bol, osjećao kad ga ljudi prihvaćaju i kad ga odbacuju. Bio je u svemu jednak nama ljudima osim u grijehu. Toliko nam se Bog približio. Da li je plan Oca na nebu bio da mi ljudi ubijemo njegova Sina, ubijemo Boga? Je li je to bio prvotni plan Božji? Jedan teolog egzegeta, neću nikad zaboraviti, kaže: dragi moji budući svećenici, čitajte evanđelja, vidjet ćete, pošto je Krist bio pravi Bog, ali i pravi čovjek, postoji trenutak, jedan prijelomni moment u njegovom životu, iz evanđelja se to da iščitati, kada je on shvatio, doktor se je nadao, prihvatit će me ovaj narod, a dolazi trenutak kada je shvatio. Sa padina gleda Jeruzalem i kaže: Jeruzaleme, Jeruzaleme, da si shvatio čast svoga pohođenja, ali nisi, pa neće ostati ni kamen na kamenu na tebi ili u tebi nerazvaljen. Shvatio je moj Bog trenutak da mu je otići na križ. U Maslinskoj gori pozaspali svi. Preklinje ih, budni budite, molite, molite, budite uz mene, pozaspali svi. Krvavim se znojem znojio. Osjećao rezignaciju i strah i zavapio je Ocu: Bože moj, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša, ovaj kalež muke i krvi, ali ne moja nego tvoja volja neka bude. Plan Božji poslati Sina svoga na zemlju nije bio da ga ljudi ubiju, ali ljudi imaju svoju slobodnu volju i mi smo ga poslali na križ. Ubili ga. Što Otac na nebu može učiniti, nego li od smrti novi život, uskrsnuće, od poniženja, jer je križ bio najsramotnija smrt u ono vrijeme, od poniženja najveću proslavu i pobjedu. To je učinio Bog. Od zla koje smo mi učinili Sinu njegovom. Ali što smo mi ljudi sami sebi time učinili? Otvorili smo si jedna jedina vrata spasenja, a ta vrata se zovu križ. I lud je onaj koji misli da će doći do Boga mimo križa. Čovječe, shvati ovu istinu. Kad tad obolit ćeš, kad tad onemoćat ćeš, kad tad ostarit ćeš, kad tad umrijet ćeš. To je istina i to je tvoj put. Kada Bog dopusti patnju u tvoj život, ti ćeš kao čovjek žarko moliti i učiniti sve da ozdraviš. Ali ako te Bog i dalje ostavlja s tim križem, neće te ostaviti bez snage u srcu da prihvatiš i nosiš taj križ. Ne boj se križa. Ne bori se protiv tih stvarnosti. Zaljubi se u svoj križ, jer tada će ti Bog dati snagu da izdržiš i da dođeš do vrha kalvarije svoga života. Jer te patnja, bolest ili što god to bilo tada ne uništava, nego jača, uzdiže, pročišćava, posvećuje i dovodi do vrhunca cilja tvoga života. To je drugi razlog zbog čega Bog dopušta i bolest i patnju, da nas pročisti, da nas ojača.
I nema drugog puta do Boga, doli puta križa. Nema. Sami smo si otvorili taj put. Sada nam je jedino kroz ta vrata do Boga. Ali to je slatko breme. To je lako breme. To je slatki jaram. To je laki jaram. Ako je srce spremno ponijeti taj jaram i ponijeti taj križ. Ako znaš zbog čega i zašto ga nosiš. I ako je srce prihvatilo taj put, onda to postane lako i slatko. Nipošto teško, nego lako. Treći razlog zbog čega Bog dopušta patnju, bolest, je demonološki razlog. Pročitat ću vam tekst iz Svetoga pisma. Poslušajte ga. Jedne je subote Isus naučavao u nekoj sinagogi. Kad eto žene koja je 18 godina imala duha bolesti, ne kaže se u tekstu da je bila bolesna, nego je imala duha bolesti. Bila je zgrbljena i nikako se nije mogla uspraviti. Kad je Isus opazi, dozva je k sebi i reče joj: ženo, oslobođena si svoje bolesti. Nije Krist rekao: ženo, ozdravljam te od tvoje bolesti, nego oslobođena si. Položi na nju ruke, a ona se umah uspravi i poče slaviti Boga. Nadstojnik sinagoge, ozlovoljen, dakle ljupit, što je Isus u subotu izliječi, govoraše mnoštvu: 6 je dana u koje treba raditi, u te dane dolazite i liječite se, a ne u dan subotni. A Isus mu odgovori: licemjeri, ne driješi li svaki od vas u subotu svoga vola i magarca od jasala da ga vodi na vodu? Nije li dakle i ovu kćer Abrahamovu, slušajte sada, koju Sotona savezana evo 18 već godina trebalo odriješiti od tih spona u dan subotnji? Dakle, Isus izričito kaže da je uzrok njezine tjelesne bolesti bila je zgrbljena Sotona. Na te njegove riječi postidješe se svi protivnici njegovi, a sav se narod radovaše zbog svega čime se Krist proslavi. Evo vam treći uzrok bolesti, a to je zlo, vrag, Sotona, šeitan, nazovite ga kako god hoćete, zlo. Vjerujte mi, na izgled izgleda kao da je bolest epilepsije, a nije, nego je duh epilepsije. Na izgled izgleda kao tjelesna, psihička, fizička bolest, a nije, nego je duh opsio tu osobu i tlači je bolešću svoju. Doveli su mi prije 6 godina djevojčicu iz Istre, paraliziranu u kolicima. Hodala je na putu prema školi, na putu prema autobusnoj stanici, da je autobus pokupi i da ode u školu. Na putu do autobusne stanice ukočila se. Njezine noge su se ukočile i preplele ovako, kao od kamena. Svugdje su bili, svim liječnicima, blokade, ljekovita blata, masaže, terapeuti, ovi oni, nikakve pomoći nije bilo. I onda su mi došli u moj duhovni centar, majka ju je dovela u kolicima. Njezine noge su u zraku stajale, ne kao invalidi pa imaju noge dole na onim podmetačima za noge, nego u zraku, ukočene, zagrčena, u kukovima, spletene noge. I ona sve u strahu, djevojčica, 14 godina. I dovela mi je majka. 15 minuta mi je bilo do mise, nisam imao puno vremena. Ja sam rekao: majko, svugdje ste bili, svugdje kod liječnika pomoć tražili. Kaže mati: da, ja nisam liječnik, ako vam liječnici nisu pomogli. Ja sam svećenik, duhovnik, ono što ja mogu jeste moliti Boga za to dijete. I ja položim ruke na djevojčicu, a majka se počne tresti i pjeniti. I ja brzo djevojku van, da ne vidi u kakvom stanju joj je mati. Jake su veze između majke i djeteta, jake. I ja materi kažem: majko, ja nemam vremena, reci mi po istini o čemu je. Što je posrijedi? Gdje je istina? Reci mi što se dogodilo. I ona počne kroz suze govoriti istinu.
Uzela sam pramen kose i donji veši svoje djevojčice, svoje kćerke. Odnijela je babi Gatari da tekuće olovo radi preko slike. Bili smo kod ovoga, kod onoga. Čaj pod punim mjesecom je morala piti. Neku ploču za nekakva zračanja, a Majliju nosila oko vrata. Svakakva Gatarija, vračbina, svašta je bilo. A ja sam svećenik, meni je jasna stvar. Ako medicina ne pomaže, znači nije stvar u fiziološkoj naravi, nego je stvar u duhovnoj stvarnosti. I odlučio sam odslužiti misu za oslobođenje za tu djevojčicu. Otvorili smo širom vrata da bi oni u kolicima mogli s tako nogama u zraku uopće ući u dvoranu. Tu misu sam kao svećenik u srcu namijenio za njezino oslobođenje, a onda i ozdravljenje. Kad je bilo podizanje, pretvorba, kad sam Isusa podigao u zrak, evo jaganjca Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, njezine noge su stropoštale se, pale, to je tako zaljutilo, da smo mi svi u dvorani poskočili, pogledali prema njoj. Prsa i košulja, te djevojke bila je sva mokra od suza. Njezine noge su se rasplele, ko od gume pale na pod. Ja sam znao da je uzrok njezine bolesti maknut. Nakon puno ljubavi, truda, vježbe i hodanja, ona sada hoda. Vježbe da hoda, terapije, ona sada hoda. Ali je uzrok maknut. Uzrok njezine bolesti je bilo zlo. Vezanost. Na fizički način se to kod nje manifestiralo. Dovedu mi dijete koji muca, 7, 8, 9 godina. Muca, to nije mucanje kao ma. On se vrči, to vidiš da to nešto nema. Nije normalno. Nikakvi logopedi, nikakve govorne vježbe mu ne pomažu. Molimo molitvu za oslobođenje nad njim. Dijete počne govoriti. Što stoji u Svetom pismu? Krist otvjera duha bolesti, otvjera duha njemka i njema progovara. Otvjera duha bolesti i bolesni ozdrav. Treći razlog bolesti naše jesu doslovce to što je zlo na djelu također. Ali je pitanje koliko se mi u srcu svome otvorimo tom zlu i utjecaju zla. Imate psihički bolesnu osobu, imate samo jedan problem, psihički bolesnu osobu. To može biti maniljna ili depresija ili bipolarni poremećaj, psihoza, PTSP, šizofrenija, ne znam ti je što. Imate samo jedan problem. Ali ako imate demonološki ili duhovno bolesnu osobu, uvijek imate dva problema. Demonološki problem i psihološki problem. Jer je nemoguće očekivati da netko živi pod takvim utjecajem zla, suicidnih misli, utjecajem zla u duši, a da to nema negativnih posljedica i po njegovu psihu. Mi smo trojstveni na sliku Božju. Kao što je Otac, Sin i Duh Sveti, tako smo i mi. Tijelo, psiha i duh jedno su. Ne možemo čovjeka secirati na komadiće. Pa danas prava medicina govori o takozvanom interdisciplinarnom pristupu čovjeka. A to znači da ako me boli uho, pa dolazi na uho, grlo, nos doktoru za uho, da neće doktor gleda samo uho, jer me uho može boliti zbog stresa, zbog socijalnog, obiteljskog miljeja, zbog x drugih razloga, jer smo kompleksni, povezani. Ako nemam mira u obitelji, ja mogu dobiti čir na želudac. Pa neće čir na želudac se liječiti tako što ću se kljukati tabletama, nego ću liječiti uzroke zbog čega sam dobio čir. Stvoriti uvjete da mogu živjeti u miru, da više ne dobijem čir na želudac. Dakle, treba stvoriti uvjete za zdravlje, jer pojam zdravlja postavlja se u pitanje tek tad kad dobijemo bolest. Ali gdje su uzroci vaše bolesti, pitajte se. Jedan od razloga je upravo demonološki uzrok. Vjerujte mi, ljudi moji. Meni, kad sam bio u Mostaru na međunarodnom simpoziju psihijatara, pristupaju psihijatri i kažu: pa gdje ste vi svećenici? Ja kažem: što? Pa dođete, molite, jer to su takve bolesti koje mi ne možemo niti dijagnosticirati. Vlastiti izmeti jedu, u kavezima ih držimo zavezane, samo tablicu, nemaju ni imena nego broj. Pa što je to? Pa molite da ih oslobodimo od takvih stanja vezanosti duše. Pa to su opsjednuća, kažu liječnici.
Ispada da psihijatri više vjeruju u Boga i utjecaj zla na ljudsko zdravlje i psihu nego li sami svećenici. Nažalost izgleda da. Jer Krist sam svjedoči o tome. Evo vam primjer žene zgrbljene, koja nije imala zgrbljenost zbog živaca u kičmi ili ne znam kojih fizioloških, medicinskih razloga, nego je bila doslovce opsjednuta duhom bolesti. To je treći razlog. Četvrti razlog zbog čega Bog dopušta bolest u naš život jeste zato što smo si sami krivi. Sami krivi. Kad sam razgovarao s mladima koji su bili na drogi, koji se liječe od ovisnosti heroina, kokaina, LSD-a, spida, ne znam ti ja čega, vidio sam fotografiju mozga osobe koja je 3 godine bila na ekstaziju. Pa to je spržen mozak. To su doslovce se vide rupe na mozgu. Komu je kriv? Sam si je kriv. Pa ne može netko očekivati da će mu Bog dati zdravlje, a on i dalje nastaviti psovati Boga. Pa pogledajte kako živite. Svi smo mi sami odgovorni za svoje zdravlje i svoj život. Jer definicija zdravlja, ponavljam, nije samo zdravo tijelo, zdrava psiha, nego i zdravo srce, zdrav duh, zdrava obitelj, zdrava država, zdravi socijalni, međuljudski odnosi. Zdravlje je široka lepeza, a bolest bi bilo pomankanje toga. Pogledajte kako živite. Kad ste zadnji put sjeli zajedno u obitelji i po istini jedno drugome rekli sve što imate za reći? Kad ste zajedno Boga molili? Kad ste zajedno Boga molili u svojoj obitelji za svojim obiteljskim stolom? Ljudi moji, kad ste zadnji put iskreno nedjelju poštivali kao dan Gospodnji? Pogledajte čime hranite dušu, što čitate, pogledajte što gledate, čime se hranite, koga slušate, kome vjerujete, kome dopuštate da vam zarobljava srce, osjećaje, vaš. Pa ono što ulazi u tebe, takav ćeš biti. Pogledajte kako jedete. Kad ste zadnji put na miru pojeli svoj obrok? Kad si zadnji put u 10, maksimalno 10,5 legao u krevet? Pa pogledajte kako živite, svi ste pod stresom, pod strahom, pod napetošću, svi nekamo jure, trče i onda se čudite što ste svi bolesni, što smo svi bolesni. Pa kako živimo, tako nam je. Ljudi moji, život je samo jedan. Život je samo jedan. Kvaliteta života je bitna, a ne kvantitet života. Ma što ti koristi, čovječe, da sagradiš još 500 kuća ako ne živiš kao čovjek? U Americi kad sam našim iseljenicima govorio, časi samo rade, ujutro se dižu u 5 sati ili 2 sata putuju da bi od New Jerseya preko Lincoln tunela ili ne znam, Washington Bridgea došli na Manhattan, rintaju ko konji, u 7 sati se vrate doma, nit vide djeteta svoga kako odrasta, nit se sa ženom vide, samo biznis, lova, novac, i kažu, velečasnik, kad ja dođem u penziju, kad ja dođem na svoj otok, u svoju Hrvatsku, na svoju grudu rodnu, onda ću ja uživati. I dođe čovjek u penziju i stisne ga srce i umre, pa ga u lijesu vode doma u Hrvatsku. Jer to život? Ma je to život, ljudi moji? Ja želim živjeti. Ja želim taj obrok u tom danu pojesti u miru. Šta nam više treba od tog tanjura juhe ili nečega što pojedem tog dana, kriške svježega kruha, čistoga srca, mira i mirnoga sna, krova pod glavom. Ma što mi više treba da mi život bude u miru i da živim ovaj život? Pa što smo si od života učinili? Majstor Rekar, jedan od najpoznatijih mistika modernih vremena, kaže: ma ne postiže čovjek sreću tako što duši nešto nadodaje, nego što se od duše nešto oduzima, što se čovjek iznutra oslobađa. Ti misliš ovako, biti ću sretan ako kupim omnu kuću, kupim još 10 grla ovaca ili ne znam čega, ili kupim ono auto, tada ću biti sretan. I kupiš ga, i dobiš ga. I koliko tvoja sreća traje? Sve dok ti srce ne zaokupi neka druga želja i ideja. Ljudi moji, ne postiže se sreća na taj način. Ne postiže se sreća izvana nanutra, nego iznutra navana. Da na vrh Tibeta odete, da na kraj svijeta odete tražeći sreću, nećete je naći jer ona je u vama.
Oslobodite se onog što vas zarobljava. Uđite u mir duše svoje i otkrićete da ste u biti sretni. A to što vas čini nesretnima su vaše navezanosti, to je vaše prokletstvo i to je uzrok vaše istinske nesreće. Neko je navezan na publicitet, netko je u samostanu pa navezan, joj samo da me ova časna poštuje, samo da me ovi boj. Neko je navezan, ne znam, na karijeru, neko na sport, neko na novac, neko na seks, neko na hranu, na proštrljivost, neko na alkohol, neko na drogu, neko na, ne znam, na politiku, na ideologiju, na... Sve nas to odvaja od istine. Ako ne nađete sreću i stvarni smiraj u sebi, ovo sve što činimo je krivo i bolesno. I onda se polako razboljevamo, postajemo prazniji i prazniji, frustriraniji i bolesni. Bolesni. Sami smo si krivi za svoje zdravlje. Sami smo si krivi. U narodu je ona poslovica kako si prostrete, tako ćete leći. Uistinu, kako živjete, tako ćete izdahnuti kad dođe čas vaše smrti. Jer tamo gdje ti je blago, tamo ti je i srce. Primio sam preko 30-ak ljudi koji su proživjeli kliničku smrt. I jedan čovjek svjedoči za mene je to potreslo zastrašujuće, ali ovako mi je rekao. Ja sam vidio sebe, vidio sam negdje odozgo, vidim sebe, to sam ja, ali to nisam ja, ne, to je moje tijelo. Vidim doktore, jedan je doktor imao kemijsku crvenkaste boje sa plavim čekićem na vrhu u svom bijelom mantilu. Vidim aparate, stavljaju mi srce mi, oživljavaju me, sve vidim. Ali velečasni, ja tog trenutka nisam ni na što drugo mislio nego kako doći do svoje boce. Jer je bio alkoholičar. Ljudi moji, meni je ovo zastrašujuće bilo čuti. Bojim se da se ne dogodi nama, da u času smrti, jer mi sebe nosimo tamo kamo idemo. Ono što imam sada, imat ću na času smrti. Ono što sada vjerujem, vjerovat ću na času smrti. Ono čime sam sada vezan u duši, bit ću vezan i na času smrti. Jer ja sebe nosim u svu vječnost. Jedanput rođeni na život, da se odgajamo i rastemo u slobodi, da spoznajemo ovu istinu. To traje dok smo živi, a životu našem kraja nema, u svu vječnost. Pitanje je u kakvom času, kad dođe moj čas smrti, će biti moja duša. Ljudi moji, ovo nije šala. Ovo je put vašeg odgoja i života. Ovo je put vaše vječnosti. Jedanput pozvani na život, vječno živite. Vi sada spremate svoju smrt. Svaki dan se manje živim, a smrt je sve bliža. Kako živim, tako mi je. Kako živim, tako će mi biti i na zadnjem dahu svog života. Uistinu je tako. Bio sam prisutan kod jedne smrti gdje je čovjek umirao doslovce kao bijesan pas. Sin mu stoji kraj štoka od vratiju, ne može pogledat oca. Moli oca da mu oprosti. On psuje Boga, prosti, ne želim. Ženica njegova sva u strahu dođe do njega, zna da umire. Doktor, Sisrek umire. Molim te, velečasnije došao, hoćeš, kakav pop, pljuje popa, Boga, Krista, majku, pljuje se, nikog blizu neće. Kad je počeo izdisati onaj hroktac, on je platu čupao, umirao je, ovako je u grču ostao, s pijenom na ustima, ko bijesan pas. Ne do vam Bog vidjeti takvu smrt. Ljudi moji, tko mu je kriv? Sam si je kriv. Sve smo pokušali učiniti, ali on nije htio, jer je slobodan. I sad ja vama govorim o zdravlju. Zdravlje leži u vama. Samo ga otkrij. A to da ćeš jednog dana oboljeti, ostariti, umrijeti, to nije bolest. To je put tvog spasa. To je put istine tvog života. Jer smo svi na materijalnom putu u dolini suza. Ovo je naše čistilište.
Tu smo pozvani jedni iz drugih učiti, jedni za druge živjeti, oslobađati srce da bi više ljubili, jer se ljubav rađa jedino u slobodi srca. Shvatite, ljudi moji, kako živite, tako će vam biti. Nemojte se dovesti u situaciju kao jedan čovjek koji je došao do groba svoga oca ovako oko Krišna godina, jer mi je tata umro, a meni kaže kad me zagrlio oko svećenika na sprovodu, nisam mu stigao reći ni da ga volim. Nisam mu stigao reći da ga volim, jer je umro. Ljudi moji, vrijeme brzo prolazi i vaša djeca brzo odrastaju. Ne dopustite si da vrijeme prođe, a da si ne stignete reći koliko se volite. Da ne stignete svoju djecu u krilu imati, s njima se igrati. Da ne stignete ljude za koje živite, s kojima živite pod istim krovom, s kojima isti krevet dijelite, ne stignete srce podijeliti. Mi koji smo u samostanima, mi koji smo u redovima, fratari, časne, mi svećenici, vi u braku, vi koji, svako ima neko. Taj netko, to je njegova obitelj, s kim živim, s kim je sam jedno. Ne dopusti da vrijeme prođe, a da ne proživiš svoj život pokazajući drugome koliko ga ljubiš. Jer ako to uspiješ, onda si zdrav, pa makar umro i od raka iste sekunde. Jer kaže vam, kad sam bio po odjelima gdje djeca od bolesti, raka i leukemije umiru, ta djeca jesu fizički bolesna, ali njihova srca su zdrava. Ja nikad nisam imao problema s djecom, uvijek s njihovim roditeljima. Jer dijete je dijete, ono je Božje. I ako ne budemo kao djeca, nećemo ga u kraljevstvo Božje. Nikad nisam imao problema s djecom. Ma kako god trpila, od kojih god bola i pata. Oni su bili spremni za istinu i za Boga i za vječnost. Očito su svoju mjeru života ispunili. Anđeli Božji. Kako Bog liječi? Kako? Na dva načina. Jedan je način trenutačno. To se zove trenutačno ozdravljenje. A drugi način je postupno ozdravljenje. Trenutačno, evo na primjer, ne znam da li ste čuli za poznatu evangelizatoricu, pokojni papa Ivan Pavao II dao je posebno poslanje da po cijelom svijetu ide, ali posebno poslanje da radi sa svećenicima. Zove se sestra Bridge McKenna. Ima svoj centar u Dublinu, u Irskoj i na Floridi. 3 puta je bila u Betaniji i svjedočila predamnom i pred svim ljudima tada na programu. Ona je bila paralizirana. Nisam siguran da li je bilo u pitanju miopatija kao bolest ili cerebralna paraliza, ali nepokretna u kolici. Na seminaru Patra Emilijana Tardifa je ozdravila. Kada je ozdravila, rekla je, kao da me je stresla struja. To je takva snaga ušla u mene. Ja sam skočila iz kolica, prohodala, imala sam osjećaj da će mi prsti probosti cipele u kojima stojim. Odmah je ozdravila. To je trenutačno ozdravljenje. Takvi su moji svjedoci, ekipa mojih, od Ivana, Kronje, moje tajnice, svi koji su sa mnom. Mi smo se nagledali takvih ozdravljenja. Djevojčica jedna od svojih 8-9 godina, mama je drži nepokretna od rođenja, drži je u krilu i kaže mi mama njena, ona jako voli majku Terezu. Ja kažem da, jako je voli. A ja se sjetim, dole je kapelica gdje sam ih primio, a gore na katu je moja soba. A na ulazu moje sobe ja imam veliki kip od metra i nešto, drveni kip majke Tereze. I ja kažem svoje Mariji Kronji, tajnici, eno je tamo, digni ruku, nek te vide. Stani se, evo, budi svjedokom. Kažem njoj, donesi mi taj kip na rub hodnika, ne k nama, nego drž ga na rubu hodnika, donesi ga. I ona ga donese, ništa joj nisam objašnjavao. Samo me poslušala i s kipom stala na rub hodnika, a dugi je to hodnik od kapele do moje sobe. Ja kažem djevojčici, kako se je zvala? Martina se je zvala. Kaže, Martina, voliš majku Terezu? Volim, velečasno. Ajmo je zagrli. Ona kaže da. Ja ih primim za ruke, ona stane na noge. Majka plače, otac plače. U redu, u tom hodniku u redu je čekalo još 30 ljudi da dođe na red, gdje smo imali pojedinačna primanja. Svi smo znali da to dijete je nepokretno od rođenja.
Ja s njom hodam i ona hoda zajedno sa mnom. Idemo prema kipu Majke Tereze i ja pustim jednu ruku, ona hoda. Kad smo došli na nekih pola metra, ja pustim drugu ruku. Ona sama prema njoj zagrli kip Majke Tereze. Bilo čovjeka koji je to vidio tada, a da nije ili na koljena pao, ili plakao, ili... To je evo jedno svjedočanstva. To su trenutačna ozdravljenja. Gdje Bog jednostavno zahvati u srce, jer si ti toliko vjerovao i zato joj vjeruješ, evo ti. To se zove trenutačno. Ma ljudi moji, pod vjerom, kad sam vam prije podne govorio, ma da vam je vjere kao gorušično zrno, rekli biste ovoj gori, preseli se i ona bi vas poslušala. Dudu iščupaj se sa zemlje, presadi u more i ono bi te poslušalo. Ma što god vjerom zaištete, daće vam Otac Nebeski, ako vjerujete. Ako vjerujete. Sjetite se prije 15 godina kako je bilo u Novoj Bili. Kako vam je bilo? U okruženju, sa svih strana. Jer moguće po ljudskoj logici, pa čak po matematičkoj logici, da sa svih strana gađaju bolnicu u Novoj Bili i da je ne pogode. Je li to moguće? Je li moguće da ni jedna kuća nije bila srušena, a sa svih strana su vas granatirali? Je li to moguće? Moguće je. A znate zašto je bilo moguće? Jer ste Boga molili i vjerovali. Jer ste bili jaki s Bogom povezani. Jer ste bili jaki, u duhu probuđeni. Zato je bilo moguće. Ljudi moji, i sada je moguće da tako vjerujete i da tako jaki budete u Bogu. I da će ti Bog po potrebi srca, da će ti što ti duša i srce traži. A koje je to za tvoje dobro, jer na kraju uvijek ostaje ono: Bože, ne moja, nego tvoja volja. Ovo, ne moja, nego tvoja volja. Slušajte koliko je ovo sada važno da razumijete. Dolazi mi majka, također, u taj centar moj gdje radim intenzivno s bolesnicima. Dolazi majka pred par godina i posvjedoči mi ovu priču. Ne znam, prije svojih 14-15 godina je to moglo biti. Njezina djevojčica je tada obolila od jednog najgoreg oblika raka. Čitavi unutarnji organi je metastaziralo po cijelom tijelu. Doslovce su se u vodu pretvarali, raspadalo se, sve dalje to sarkom bio, ne znam. Liječnici su, ni morfij više nije pomogao, toliki bolovi. Liječnici su je pustili doma da bar u okruženju svoje obitelji to djeteše, ta curica umre. Majka je tada se zavjetovala: nemoj mi Bože uzeti dijete. Mise uplaćivala, bosa na Križevac išla, u Međugorju, u Mariju Bistricu, postila u kruhu i vodi, molila. Prije 14 godina je to bilo. I dijete je ozdravilo. Slušajte me dobro. Ozdravilo. Danas, nakon 14 godina, dolazi mi ta majka i kaže mi ovako: slušajte, zamislite u kakvo stanje je moralo upast srce te matere da mi ovo kaže: velečasni moji, što je Bog tada nije uzeo. Jer je ta djevojka, odrastajući u međuvremenu, i u drogu upala, i 3 puta iz komune bježala, i prostitucijom se bavila, i provale imala u neke kioske i šta ti ga je zna. Razorila je svu rodbinu i svu svoju obitelj. U takvo stanje dovela vlastitu mater da mi ona u suzama sva blijeda, isjeđena lica dođe i kaže: velečasni, što je Bog tada nije uzeo. A Bog je zapravo poslušao molitve te majke. Ona je htjela da ozdravi i dijete je ozdravilo. Slušajte me ljudi, Bog može uslišiti vaš vapaj da vas oslobodi križa trenutnog, ali nemojte misliti da vam neće dati neki drugi. Jer kada bi Bog sve naše molitve uslišio, na ovom svijetu ne bi bilo moguće živjeti. Ja zahvaljujem Bogu što neke moje molitve nije uslišio. Sada mu zahvaljujem. Bog zna kada i što nam treba. Mi ćemo žarko moliti, jer mi vidimo možda metar ispred sebe, a Bog vidi čitavu našu vječnost. I zato ćemo na kraju reći:
Bože, molim te, s vjerom, ali ne moja, nego tvoja volja neka bude. Jer ja svojom molitvom ne uvjetujem Boga, nego mu se predajem. Pa koliko god to bolno i teško bilo trenutno za mene, tako se moli, prošnja i tako se vapije Bogu za potrebe. Sljedeći način na koji Bog ozdravlja je postupno ozdravljenje. Evo vam primjera iz Svetog pisma. Vi znate da je Isus šakom i kapom, bez problema, liječio slijepce. Dođe slijepac do Isusa, Isus ga pita što hoćeš da ti učinim, slijepac kaže da progledam, Isus kaže progledaj i slijepac progleda. Je, tako je bilo. Ali jednog jedinog slijepca nije tako ozdravio. Meni je trebalo isto godinama kroz molitvu da mi Bog dade u srcu odgovor zašto si Bože tako postupio. Evo kako je bilo. Na ulazu kraj jeruzalemskih vratiju, na ulazu u grad Jeruzalem, stoji slijepac. Isus prolazi, čuje galamu, on nekomu šapne, Isus tu prolazi. Počne vikat, sine Davidov, smiluj mi se. Ovi ga ušutkivaju, šuti. Isus hoda kao da ga ne čuje. Još više viče slijepac, smiluj. I dolazi Isus do njega i pita ga, što hoćeš da ti učinim? A ovaj kaže, da progledam. A Isus pljune na pod, pljune. Da to ja sad učinim trebama, bilo bi sramota. Zamisli mog Isusa. Pljune na pod. I od pljuvačke i prašine, blatan, napravi kal, stoji u Svetom pismu, u prijevodu je ljepljiva smjesa, masa, ljepljiva. I time slijepcu prema za oči. A znate kako su slijepci osjetljivi na dodira, kamoli na oči? Pljuvačkom i blatom mu prema za oči. A onda mu kaže, sada odi i operi se u jezeru Siloam, pa ćeš tek tad progledati. A od jeruzalemskih vratiju do jezera Siloam ima se što za hodat. Nije bilo ni asfalta, ni betona, ni bijelih štapova za simbol slijepaca, ni crnih naočala da znaš da je čovjek slijep. Kozji puter. Zašto, Isuse moj? Zašto si tako postupio? Što mislite zašto? Da izazove vjeru kod tog čovjeka. Ljudi moji, od tog mjesta gdje mu je premazao oči, do mjesta gdje se je oprao, taj put je put vjere toga slijepca. On se je morao pitati, pa dobro, pa da si ti Bog ozdravio bi me, zašto me nisi? Njegova vjera je bila na kušnji. Možda je padao i koljena razbijao, možda se nabijao na kamenje, možda je odustajao od puta pa se vraćao. Njegova vjera je bila na kušnji. Ali dok se nije oprao, nije progledao, jer sve će proći, ali riječi Bože neće. Dok nije na riječ Božju učinio što mi je rečeno, nije progledao. To se zove postupno ozdravljenje. Tog trenutka taj slijepac nije imao onaj kvantum vjere, onu dovoljnu žarište, kako bi rekao, onu dovoljnu količinu vjere da ga Bog ozdravi, a nije bio niti bez vjere da ga Bog napusti. I zato se Bog posluži bilo čime da izazove vjeru u tom čovjeku, da se dogodi ono što je tražio. Iz raznih krajeva dođu ljudi, dođe mi žena, neću sad spominjati kraj da ne biste otkrili. Tumor je na mozgu velik kao šaka. Dogovorena operacija u ponedjeljak, dolazi na seminar u Betaniju na duhovne vježbe 4-5 dana prije, ostaje recimo četvrtak, petak, subotu, u subotu je molitva i misa za bolesne i sve. Ja joj dam sve to ulje, ona se tresa, vi vidite, ona zacrvenila, temperatura nara, oči joj napekle, vi vidite da se s tom ženom nešto silovito događa. A došla je na seminar čisto da se ispovjedi, pripremi za operaciju koja je u nedjelju završava seminar, a u ponedjeljak na operacijskom stolu. U subotu ja joj dam pomazanje i s njom se nešto događa. Ne spava ona tu noć. Drugi dan na nedeljnom misi, ona sva ode u bolnicu na Rebro, inzistira ponovno snimanje. Snimaju glavu, tumor se je smanjio više od pola.
odgađa se operacija. Nije tumor nestao. Tumor se je smanjio, ali tek tad se u toj ženi još više probudila vjera, pa još više počela moliti, još više Bogu postiti, još više žarko vjerovati. I evo vam je, neću reći komis, zdrava ko da nikad bilo ničeg nije. Čerkica od moje tajnice Marije Krolje, koju sam malo prije prozvao, bolovala je od genetske epilepsije. Znate što je genetska bolest? Neizlječiva bolest. Evo vam je sada, koliko godina već? 4 godine, potpuno zdrava, bavi se sportom, košarkom, trči, nikakvih problema, nikakvih medicinskih dokaza da je ikada to dijete imalo genetsku epilepsiju. A bacalo je, napada je dobivala i 3 put tjedno. Dakle, ljudi, govorimo o zdravlju i ja vas motiviram za ovo što će tek sada biti. Neću vas ja liječiti, nisam ja ovdje važan. Rekao sam vam, ja sam svećenik, ništa više, ništa manje od toga. Ja ću vam Krista donijeti. Presveti oltarski sakrament ću staviti pred vas. Vi ćete Bogu vabiti. Vi ćete žarko vjerovati. Jer ću s Kristom ići među vas. Kogod je bolestan i u potrebi, predat ćete Bogu svoje patnje i muke. Zagrlit ćete Isusa ko da vam je zadnje. Pomiri se s Bogom svojim i pustimo neka Isus liječi narod svoj. Ja sam samo magarac koji će ga nositi među vas. Ja sam samo papuča koju on može obuti da je zgazi da dođe do tebe, čovječe. On je bitan tu. I ti, koliko mu vjeruješ, toliko će ti biti. Amen. Ovako ćemo sada lijepo zapjevati kratko, a onda se zaista moramo dobro pripremiti. Učinit ćemo sve, gotovo sve što vam crkva može ponuditi. Jedino ne možemo zbog tehničkih razloga, jer vas je toliko puno dati sakramenat baš svetog ulja, sakramenat bolesničkog pomazanja. To je nemoguće tehnički izvesti. Sve ostalo, od molitve za zacjelivanje rana, od molitve za oslobođenje, od predajanja života, od sve, adoracija, Isus, procesija, kroz crkvu, među vas ljude, sve ću vam ponuditi. Učinit ćemo sve. Na vama je samo, kao da vam je zadnji dan života. Tako se predajte Bogu, toliko ga silno ljubite i toliko silno vjerujete. Zato ćemo da se pripremimo svi zajedno u 5:30 za pola sata. Ja dolazim odmah sa dragim Isusom, s presvetim sakramentom i počinjemo molitve za naša srca i naše duše. Ono zbog čega zapravo i činimo sve ovo. Zbog čega i jest ova duhovna obnova. Vidimo se za pola sata. Ima jedna druga cesta koja vodi sve do raja. To je cesta mira, cesta mira i ljubavi. To je cesta mira, cesta mira i ljubavi. Ima jedno obećanje da će opet doći dan. To je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. To je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. Kada moraš sutra doći,
Krista, putem Krista i ljubavi. Podi putem Krista, putem Krista i ljubavi. Wychwaljen Budi, o mój Gospodzie, i czas im Budi, o mój Gospodzie, Hosana Tebi, o mój Gospodzie, za stworenja, što si stvorio, što si sunce sjajno zapalilo, što si zvijezde po nebu krosilo, što si zemlju u svemir smjestio. Hvaljen Budi, O moj Gospodine, i slavljen Budi, o moj Gospodine, i čašćen Budi, o moj Gospodine, Hosana Tebi, o moj Gospodine, za sve cvijeće i zlatne plodove, vodu, vatru i krsa rodove, za šumora i ptice pjevane, vjetar šume i snježne planine, gdje hvaljen Budi, o moj Gospodine, i slavljen Budi, o moj Gospodine, i čašćen Budi, o moj Gospodine, Hosana Tebi, o moj Gospodine, za sve dare što mi daruješ, sreću žrtve što danas svetuje, za duše ti nama hranjuješ i sve ljude ti sreći poziveš. Hvaljen Budi, o moj Gospodine, i slavljen Budi, o moj Gospodine, i čašćen Budi, o moj Gospodine, Hosana Tebi, o moj Gospodine, i hvaljen Budi, o moj Gospodine, i slavljen Budi, o moj Gospodine, i čašćen Budi, o moj Gospodine, Hosana Tebi, o moj Gospodine, i hvaljen Budi. Uvjetima sad svoje svi, da mi vjerujemo da si s nama ti. bez tebe bili bismo jedi presudni, za život nas nagreda. Gori, gori, aleluja, gori, gori, aleluja, gori, gori, aleluja, za život nas nagreda. Gori, gori, aleluja, gori, gori, aleluja, gori, gori, aleluja, za život nas nagreda. Ti se klanjamo, svoj ti život dajemo. I tu ljubimo, Sine, mi ti se klanjamo, svoj ti
klanjamo, svoj ti život dajemo, mi te ljubimo. Evo vam, dragog Isusa, evo Boga vašega. Započet ćemo ovo popodnevno molitveno druženje sa našim Spasiteljem, sa litanijama svih svetih i zazivom Duha Svetog. Za sve nakane vašeg života i sve vaše potrebe. Zavapimo i zazovimo svo nebo i sve svece na nebu i Majku nebesku. Počnimo, ljudi moji, moliti za zdravlje tijela i duše. Bože, u pomoć mi priteci. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako jaše na početku, tako i sada i vada i vijeka. Odođi, Stvorče duše sve, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti u grudi što nas stvori. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenac živi, ljubav plan i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepi nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj. Ispred nas idi, vodi nas, da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i u te Duha njihova da vjerujemo sve u div. Sva slava Otcu vječnomu i uskrslome Sinu mu, sa Tješiteljem presvetim, nek bude sada i u vijeke vjekova. Amen. Pošalji Duha svojega i postaće. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjernih, daj da to u istom duhu što je pravo mislimo i njegovoj se utjesi vazda radujemo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče nebeski Bože, Smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, Smiluj nam se. Duše sveti Bože, Smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, Smiluj nam se. Sveta Marijo, Moli za nas. Sveta Bogorodice, Moli za nas. Sveta Djevo Djevica, Moli za nas. Sveti Mihaele, Gabriele, Rafaele, Molite za nas. svi sveti anđeli, Molite za nas. Sveti Ivane Krstitelji, Moli za nas. Sveti Josipe, Moli za nas. Sveti Petre i Pavle, Moli za nas. Sveti Andrija, Moli za nas. Sveti Ivane, Moli za nas. Sveta Marijo Magdaleno, Moli za nas. Sveti Stjepane, Moli za nas. Sveti Ignacij Antiohijski, Moli za nas. Sveti Lovro, Moli za nas. Sveta Perpetuo i Felicito, Moli za nas. Sveta Janjo, Moli za nas. Sveti Grgore, Moli za nas. Sveti Augustine, Moli za nas. Sveti Atanazije, Moli za nas. Sveti Bazilije, Moli za nas. Sveti Martine, Moli za nas. Sveti Benedikte, Moli za nas. Sveti Franjo i Dominiče, Moli za nas. Sveti Franjo Ksaverski, Moli za nas. Sveti Ivane Marija Vijaneju, Moli za nas. Sveta Terezija Avilska, Moli za nas. Sveti patrijarsi i proroci, Molite za nas. Sveti apostoli i učenici, Molite za nas. Sveti mučenici, Molite za nas. Sveti biskupi i naučitelji, Molite za nas. Sveti svećenici i redovnici, Molite za nas. Sveti laici i svjetovnjaci, Molite za nas. milostiv budi, Oprosti nam, Gospodine. od svakoga grijeha, Oslobodi nas, Gospodine. od svakoga zla, Oslobodi nas, Gospodine. od zasjeda vražji, Oslobodi nas, Gospodine. od svakog duha bolesti, Oslobodi nas, Gospodine.
od srdžbe, mržnje, depresije i svake zle volje, od smrti vječne, po rođenju svojem, po križu i muci svojoj, po svetom uskrsnuću svojem, po poslanju Duha Svetoga, po slavnom dolasku svojem, grešnici, da se dostojiš na pravu nas pokoru privesti, da se dostojiš nas ovdje okupljene sluge i službenice Tvoje od svakoga zla sačuvati, da se dostojiš nas ovdje okupljene karizmama Duha Svetoga ispuniti, da se dostojiš nas sami u ovoj svetoj službi ohrabriti i očuvati, da se dostojiš nama duha poniznosti i mudrosti, čistoće i uzdržljivosti darovati, da se dostojiš nama duha ljubavi i ustrajnosti, duha vjere i čudotvorstva darovati, da se dostojiš nama dar ozdravljenja, istjerivanja svakog zla, dar proroštva i evangeliziranja, svjedočenja za Tebe darovati, da srca naša k nebeskim željama uzdigneš, da sve dobrotvore naše vječnim dobrima nagradiš, da kardinala Puljića i sve naše biskupe u Duhu Svetom pohodiš, da duše naše braće, rođaka i dobrotvora od vječnog prokletstva izbaviš, da se dostojiš svim vjernim mrtvima vječni pokoj darovati, da se dostojiš svijet od pošasti, glada, rata, globalnog zatopljenja, terorizma i nuklearnog naoružanja sačuvati, da se Bosni i Hercegovini, posebno Novoj Bili i ovom kraju, mir podijeliš, da se dostojiš svim narodima mir i pravu slogu darovati, da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i očuvati, da se dostojiš apostolskog poglavicu i sve crkvene redove u svetoj vjeri sačuvati, da se dostojiš svima koji u Krista vjeruju jedinstvo podijeliti, da se dostojiš sve ljude k svjetlu evanđelja privesti. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Pomolimo se. Bože, utočište naše i kreposti, priteci pobožnim molbama crkve svoje, Ti sam početniče pobožnosti, i podaj da ono što vjerno molimo zasigurno postignemo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Draga braćo i sestre, dobri ljudi Boži, započinjemo sada moliti molitvu za unutarnje ozdravljenje. Tu je naš živi Bog, a vi znate sebe i svoje stanje duše i potrebu svoga života. Ja ću moliti u prvom licu, glasno, kao da molim za sebe samoga, a zapravo ću moliti za sve vas. Vi slušajte srcem te riječi koje ja molim i u tišini svoje duše molite te iste riječi svako za sebe. Molit ćemo da nam Bog dade mir, da možemo oprostiti sebi i bližnjemu, da zaceli rane, da dotakne dubina srca i duše, svaku patnju i bol, za sve što nas muči i tlači na duši, za svaku ranu srca svoga. Sada ćemo moliti Boga, molit ćemo ga žarko. U sebi ćete ponavljati svaku moju izgovorenu riječ, iskreno otvorena srca pred Bogom, svako za sebe žarko sada Boga molite. Ponavljajte u sebi pred živim Bogom riječi koje budem molio za vas. Dobri moj Isuse, u sebi ponavljaj. Evo me, tu sam pred Tobom.
na ovom svetom tlu. Ovdje u ovom svetom trenutku moje srce i moja duša, moje oči te vide. Isuse, trebaš mi. Gospodine moj Bože, Bože moj i sve moje, ti si došao da ozdravljaš ranjena i tjeskobna srca. Ozdravi, Bože moj, srce moje. Volim te, moj Isuse. Ja, reci svoje ime u sebi. Tu sam pred tobom, moj Isuse, i znaj da te ljubim svim srcem i svom dušom svojom. Ljubim te, Isuse moj, silno te trebam. Pogledaj na život moj, pogledaj na moju potrebu, pogledaj na moje srce. Molim te, ozdravi me od svih trauma, svih nemira, od trenutka kad sam se rodio do današnjeg dana. Bože moj, ti sve znaš. Tebi su znani svi moji problemi, sve moji strahovi, tjeskobe i nemiri. Bože, ti si vidio sva moja poniženja. Bože, ti si živio u meni i kad mi je bilo najteže. Kad su mene ponižavali, tebe su u meni ponižavali. Bože, ti sve znaš. Sve svoje boli, sve svoje rane srca i duše, sve stavljam u tvoje srce dobrog pastira. Ljubljeni moj Isuse, sve prisutna snago Božja, ljubljeni spasitelju moj i liječitelju duša naših, molim te u ime one velike rane otvorene na tvome srcu, da ozdraviš ove male rane na mome srcu. Ozdravi me, Isuse moj. Pod noge tvoga svetog križa se sada stavljam. U tvoje presvete rane se polažem. Tvoju predragocjenu krv zazivam za svoj život, za svoju budućnost, za svoju djecu, za ovu novu bilu, za onaj kraj odakle potječem, za dane za koje želim živjeti. Sve stavljam u tvoje božansko srce. Ljubljeni moj Isuse, molim te, silno te sada molim, da ozdraviš i rane u mome sjećanju, da me prošlost nikada više ne proganja, da me nikakvo zlo iz prošlosti više ne opterećuje. Isuse, ozdravi rane moga sjećanja, da i da ništa od onog što mi se je dogodilo ili što sam proživio ne bude više nikada u mome životu izvorom boli, tjeskobe, straha, duševnog ili tjelesnog nemira, bolesti, zabrinutosti, mržnje ili bilo kojeg drugog zla. Gospodine moj, ja želim oprostiti. Ja hoću oprostiti tu pred tobom sada. I uistinu ti kažem, Isuse, ja, reci svoje ime u sebi sada. Ja, pred tobom, Bože, opraštam sada svima koji su mene i moje na bilo koji način zlostavili, ubili, ranili, ponizili ili učinili bilo koje zlo. Opraštam im, Bože moj, opraštam im, gdje god bili. Ja, Bože, jer si ti rekao, ljubi svoje neprijatelje, sada se dostojim moliti za svoje neprijatelje. Oprosti im, Oče, jer nisu znali što čine. Sjetite se svojih zločinaca. Sjetite se sada onih koji su vam zločinili, koji su vam voljene ubili. Sjetite ih se
i recite pred Bogom za njih sada: Bože, opraštaj mi. Bože, oprosti im, jer nisu znali što čine. Ako su živi, gdje god bili, Bože moj, tako ih blagoslovi, da za života dođu do spoznaje istine, do spoznaje pravde svoga srca. Toliko ih blagoslovi silovito, da spoznaju istinu. A ako su pokojni, neka im je pokoj vječni. Moj Isus, podaj mir srcu mome, mir od svakog učinjenog mi zla i nepravde. Dopusti, Bože moj, da natičem to zlo, da moje srce zapliva u Tebi, da u Tebi nađem spokoj i svaku utjehu. Jer mir za kojim čeznem, Ti si, Bože moj. Sada te na kraju, Isuse, molim još samo za jednu istinu mog života. Molim te da mi udjeliš ozdravljenje od boli koja me pritišće zbog smrti dragih mi osoba. Isuse, ozdravi moje srce zbog gubitka mojih voljenih, moga brata i sestre, moga oca i majke, moga rođaka i prijatelja, moga branitelja i suborca, osobe koju sam volio. Ti u mom srcu ispuni svaku prazninu. Ti nadomjesti ljubav, Ti nadomjesti njihovu blizinu. Bože moj, ja znam da Ti život voljenih naših ne oduzimaš nego mijenjaš. Ja znam da su oni u Tebi, ali ja Te za sebe sada molim, za svoje srce. Isuse, ispuni me Ti, ispuni svaku bol, ispuni svaku prazninu, zacijeli svaku ranu srca i duše moje. Moj Isuse i sve moje. Amen. Hvala Ti, Gospode Bože. Hvala Ti, Isuse. Hvala Ti, Bože. Sada ćemo biti, moji dragi i dobri ljudi, biti snažni, ići korak dalje u ovoj molitvi, gdje Bogu prepuštamo sve. Sada ćemo moliti za oslobođenje od svakog osjećaja gorčine ili mržnje, možda želje za osvet, za svako oslobođenje od vezanosti duše i tijela, za oslobođenje od habitualnih stanja grijeha. Ukoliko se neko od vas bavio magijom, spiritizmom, proklinjanja u obitelji, od predaka, koliko je bilo kakvo zlo bilo nanešeno vašim pređima, vama, za sva zla, da se makne svo zlo od vas, da vam srca budu samo u Bogu, slobodni budite od svega. Svi oni koji znaju da su se izlagali u životu bilo kakvim takvim stvarnostima, neka sada žarko Boga mole. U ime Isusa Krista i Gospodina našega, na zagovor bezgriješne djevice Bogorodice Marije, blaženog Mihovila Arkanđela, blaženih apostola Petra i Pavla i svih svetaca, oslanjajući se na svetu službu svoju svećeničku, bez straha pristupam da otjeram navale prijevarnoga đavla, svako zlo, vezanost duše i tijela i svaku zlotvornu prisutnost po Kristu Gospodinu našemu.
Spasi nas, sluge i službenice svoje, Bože moj koji se ufamo u te. Budi nama, Gospodine, jaka tvrđava protiv svakog neprijatelja i ništa ne uspio neprijatelj protiv nas i sin bezakonja ne naudio nam. Pošalji nam, Gospodine, pomoći svetišta i branila nas sila sa Siona. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se. Bože, kojemu je vlastito da vazda pomiliješ i opraštaš, primi molbe naše i po svojoj milosrdnoj dobroti blago odriješi nas, sluge i službenice svoje, koje sapinju okovi grijeha po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U srcu žarko sada molite. Gospodine sveti, Oče svemogući, vječni Bože, Oče Gospodina našega Isusa Krista, u sebi, koji si u pakleni oganj osudio onog pobjeglog silnika i odmetnika i koji si poslao na ovaj svijet svoga jedinorođenca da satare njegovo bjesnilo, brzo priteci pohiti da mene, čovjeka stvorena na tvoju sliku i priliku, izbaviš od propasti i podnevnoga bijesa, izbaviš od svakog obiteljskog prokletstva, nasljeđa znana i neznana, izbaviš od proklinjanja, čaranja, uroka, zlih radnji, zamki, prevara, zlih povezanosti, zapreka, zlih skretanja, zlih duhovnih djelovanja, bolesnih želja, zlih želja, pečata nasljeđa znanih i neznanih, svake poremećenosti, bolesti, duha bolesti, bez obzira na uzrok, uključujući moje pogreške, propuste, grijehe i vremenite kazne. Izbavi me, Gospodine, molim te, zazivam tvoju presvetu krv na sebe, od svih utjecaja astrologa, vidovnjaka, vračara, hođa, lažnih iscijelitelja, čitača kristalnih kugli, glataoca, medija, pokreta novodoba, okultnim proricateljima, gataocima iz karata, čarobnjacima, sotonistima, mazima, šarlatanima, prevarantima i svima ostalima. Pusti, Gospodine, strah svoj na zvijer koja ništi tvoj vinograd. Daj pouzdanje meni, sluzi, službenici tvojoj, da se hrabro borim i pobjedim svako zlo i svakog pakosnog zmaja. Prisilila svako zlo moćna desnica tvoja, da odstupi od mene sluge i službenice tvoje i da se ne usudi dalje držati me u služanstvu, niti napastovati me, mene koje si se ti dostojao stvoriti na svoju sliku i kojeg si otkupio po svojemu sinu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Evo križa Gospodnjega, bježite sve stranke protivnikove, pobjedio je lav iz plemena Davidova, iz plemena Judina, korijen Davidov. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se. Bože i Oče Gospodina našega Isusa Krista, prizivam na svoj život, svoje pretke, svoju budućnost, svoju djecu i obitelj, na sva svoja dobra, na sve svoje osjećaje, tijelo i dušu, tvoje presveto ime i ponizno te molim, blagost tvoju i milost, da me štitiš i da mi budeš napomoć protiv svakoga zla, protiv nečistih duhova, protiv zlotvorne prisutnosti, protiv zlih ljudi, napastovanja i sotomskih zamki, protiv svakog zla koje muči nas stvorenja na putu do tebe po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Molite sada u svom srcu, ponavljajući svaku moju riječ, ali u sebi, molitvu koju ću sada moliti za sve nas. Molim te, stvoritelju i svedržitelju, ti koji si alfa i omega, ti uskrsli spasitelju moj, čiji slavni dolazak iščekujem. Molim te, svemogući Bože, da duh bezakonja i svakog mogućeg zla nema više nikakvih vlasti nad mojim životom ni nad onima koje u srcu nosim, volim i za koje živim.
Neka svako zlo bježi od mene i ne vraća se nikada više. Gospodine Isuse Kriste, ispuni me, moje srce i misli, moje osjećaje, tijelo, dušu moju, moju obitelj i narod moj. Ispuni nas sa milosrđem, sa milošću, vjerom, ljubaznošću, nadom, skromnošću, veseljem, uljudnošću, svjetlošću, ljubavi, čednošću, strpljenjem, mirom, čistoćom, sigurnošću, radosti, spokojstvom, pouzdanjem, istinom, razumijevanjem, svjesnošću i mudrošću. Neka uđe u nas, Gospodine, po Tvojoj zapovjedi dobrota i mir. Pomozi mi, Bože moj, da hodim u Tvome svjetlu, u Tvojoj istini, osvjetljen Duhom Svetim, i da se ne bojim više nikakva zla, jer si Ti uz nas, Bože moj, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Dobri ljudi, sada ćemo učiniti jedan sveti čin. Sveti čin gdje ćemo svjesno pred svim ljudima svoj život i sebe i sve svoje predati Bogu. Pred njim će se prignuti svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati: Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Ko se prizna mojim pred ljudima, kaže Isus, toga će se priznati ja svojim pred licem Oca Nebeskoga. Sada ćete se javno priznati Božjim. Shvati, čovječe, za 100 godina ni jednog od nas više neće biti na životu. Ova zemlja pripadat će vašoj djeci, a mi ćemo doći pred sud svoj. Za 100 godina, šta je to u povijesti čovječanstva? Šta je to u jednom danu, Gospodnjem? Ni treptaj, doći ćeš pred sudbinu svoju. Ovo što ćeš sada učiniti, učini kao da ti je čas smrti. Učini s tolikim strahopoštovanjem i svjesno. Predaj Bogu svoj život. Ja ću uzeti ovog Isusa, idem k tebi. Idem sa pokaznicom k tebi. Kad bude Isus u tvojoj najvećoj blizini, stati ću na svakih nekoliko metara i okrenuti se na desno i na lijevo. Okrenuti Boga pred tebe ću ga postaviti. A ti ga gledaj, očima ga gledaj, srcem ga gledaj i predaj mu svoj život. Sve mu predaj. I bolest, i zdravlje, i djecu, i prošlost, i patnju, i boli, i sutrašnji dan, i budućnost, i ovu zemlju, i ovaj narod, i sve mu daj. Sve što imaš, Božje je. I ništa nemamo, a da nam Bog nije dao. Sve daj Bogu svome. Zagrli svoga Isusa. Zagrli ga dušom i srcem svojim. Tako svjesno učinite ovo predanje. Tako se predajte Bogu sada. Ali prije nego to učinite, a posebno vi koji ste od tjelesnih, psihičkih ili duhovnih bolesti bolesni, slušajte me dobro sad. Ja ovdje ne postojim.
Ja uopće ovdje nisam bitan. Bitan je Isus koji je pred tobom. Bitna je ova moć Božja koja te gleda s ove hostije. Ova snaga misterija sakramenta, svete prisutnosti Božje. Ja uopće ovdje nisam važan. Krist je tu. I Krist te sada gleda. Gleda te u oči. Proniče ti srce i dušu, jer Bog sve zna. Pred njim se ništa sakrit ne može. Bog izgovara tvoje ime sada. U srcu svom mi odgovori. Bog izgovara tvoje ime sada i pita te: ljubiš li me? Bog izgovara tvoje ime, proniče ti srce i dušu, samo tebe gleda sada i pita te, Isus tvoj te pita: što hoćeš da ti učinim? Bog izgovara tvoje ime, samo tvoje, gleda te u oči i proniče srce i dušu i pita te: vjeruješ li da ti to mogu učiniti? Neka ti bude po tvojoj vjeri. Isus ide k tebi sada. Kada dođe u tvoju najveću blizinu, sve ostalo prepuštam Bogu, tvojoj vjeri i tvom otvorenom srcu. Neka se proslavi Bog.
Hvala ti, Bože moj, hvala ti. Hvala ti za tvoju blizinu. Hvala ti, Bože moj, što si dotakao dubine moga srca i duše. Hvala ti što si ti jedini liječnik mog života. Hvala ti, moj Isuse, što si tako blizu. Zahvalit ćemo Bogu svi zajedno sada. Jednom posebnom, veselom, raspijanom, veselom pjesmom. Zahvalite Bogu svome za svo dobro, za sve što vam je dao. Zahvalimo mu pjesmom, svi zajedno. Danas su sretni, danas su sretni. Život je sada ljetni. Duša uvijena svojim uraganama. Danas novi Bogu, ovo je sreća sva. Hvala ti sve, ti si nam život dao. Hvala ti sve, što si nam došao. Hvala ti sve, ti si nam život dao. Hvala ti sve, što si nam